Poštovani gledatelji, dobrovečer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Ukrajina i Moldavija zbog ruske agresije preko reda dobivaju kandidatski status za ulazak u Europsku uniju. A što je s Bosnom i Hercegovinom? Zašto isti kriteriji ne vrijede jednako za sve? Hoće li ravnopravni status Hrvata i izmjena izbornog zakona biti uvjet Bosni i Hercegovini za približavanje Uniji? To analiziramo večeras u Otvorenom u kojem gostuju Gordan Grlić Radman. Dobro večer. Ante Prkačin. Dobro večer. Zvonimir Troskot. Dobro večer. U Splitu Arsen Bauk. Dobro večer. I u Mostaru Josip Brkić. Dobro večer. Pogledajmo uvodni prilog koji je pripremila Jelena Šarić. Ukrajina i Moldavija dobile su status kandidata za članstvo u Europskoj uniji. Takvu povijesnu odluku kojom prvi put jedna zemlja zahvaćena ratom dobiva status kandidata donijeli su čelnici zemalja članica Europske unije u Briselu gdje se održava dvodnevni sastanak na vrhu. Putem Twittera oglasio se i ukrajinski predsjednik. Iskreno pohvaljujem odluku lidera EU-a da Ukrajini dodijele status kandidata. Ovo je jedinstveni povijesni trenutak u ukrajinsko-europskim odnosima. Budućnost Ukrajine je u Europskoj uniji. Prije toga održan je summit EU Zapadni Balkan, ali bez konkretnih rezultata. Unatoč nastojanjima još nije pronađeno rješenje za bugarsku blokadu Sjeverne Makedonije, koja zajedno s Albanijom čeka zeleno svjetlo za otvaranje pristupnih pregovora. Moramo više raditi na integraciji Zapadnog Balkana i zato pozivam sve da mi se u tome pridruže. Moramo nastaviti raditi i biti živ plamen europske perspektive. Dobivanjem statusa kandidata Ukrajina i Moldavija tako će na putu prema Europskoj uniji preskočiti Bosnu i Hercegovinu i Kosovo, jedine dvije zemlje Zapadnog Balkana koje još nemaju status kandidata za članstvo. Kako se doznaje, na susretu je bilo prijedloga da se i Bosni i Hercegovini dodijeli status kandidata, ali o tome nema konsenzusa. Svaka je zemlja Zapadnog Balkana priča za sebe, istoga je njihov europski put različit. Bosna i Hercegovina na putu je dobivanja statusa kandidata, Kosovo ostvaruje veliki napredak, ali najveći problem u ovom trenutku imaju Sjeverna Makedonija i Albanija zbog bugarske blokade i mogu reći da su jutrošnji razgovori bili dosta napeti. U ovom zamahu politike proširenja Europske unije predsjednik Milanović vidi priliku za BiH. To je prilika. Prilika da se jadnoj, rastresenoj Bosni i Hercegovini da status kandidata, ništa više od toga. Samo status kandidata. Kao nekakav čin povjerenja, nade. Nada je važna u ljudskim životima. U životima političkih zajednica. Vidimo što se događa. Dakle, vidimo da se tamo ne želi donijeti izborni zakon. A zbog izmjene izbornog zakona kao uvjeta da BiH dobije status kandidata, obrušio se na premijera. Pitam te, čovječe, za koga radiš? Bosna i Hercegovina će postati kandidat onda kada donese izborni zakon. Znači nikad. Ukrajina će postati kandidat kada reintegrira Krim. To je ta razina cinizma. To je, gospodo i dame, sadizam. To ne mogu drugčije nazvati. I nemam obrazloženja za to. Jer sa gospodinom Plenkovićem se argumentirano ne može razgovarati. Kritizirao je predsjednik i visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovinu, jer kaže izborni zakon mogao je već promijeniti. Okomio se i na međunarodnu zajednicu. Vrijeđa Ameriku, vrijeđa Europsku uniju, vrijeđa predsjednicu komisije, predsjednika Europskog vijeća. Prijeti sa blokadom Finskoj i Švedskoj za članstvo u NATO, koje apsolutno nikakve veze nema sa pitanjem Hrvata u Bosni i Hercegovini. Dakle, radi ogromne, krupne, velike greške i štetu Hrvatskoj kojoj ruši kredibilitet. Moramo se ozbiljno zapitati koja je to ekipa i za čije moskovske interese oni rade. A u susjednoj BiH nema pomaka u pregovorima o izmjenama izbornog zakona. Državni dom naroda prihvatio nedavno prijedlog HDZ-a BiH o izmjenama izbornog zakona. Vodeći bošnjački dužnosnik Bakir Izetbegović izjavio je da te izmjene neće proći u zastupničkom domu jer neće dobiti podršku njegove stranke. Dom naroda federalni bi se pretvorio definitivno u jedan alat kojim bi se ovakve blokade kakve sada imamo u federaciji, rad kojih je čavara završio na crnoj listi, ovjekovječile. Dakle, zauvijek bi HNS imao sa nekih svojih 10% glasova u Bosni i Hercegovini mogućnost da nam radi ovakve stvari kakve nam je radio čitav ovaj mandat.
Prije desetak dana održan je i sastanak čelnika političkih stranaka u Briselu, na kojem nije bilo predstavnika Hrvata. S obzirom na sve prijepore koji postoje, put BiH prema Europskoj uniji, smatra Čović, opterećen je s dva velika problema. Jedan je taj izraženi unitarizam koji često graniči sa neracionalnošću šovinizma, čak ja bih kazao, izraženog nacionalizma, ultranacionalizma Bošnjaka. S druge strane je separatizam. I ovo što mi nastojimo uraditi, koji je napravio apsolutnu podjelu, odnosno potpuno nefunkcioniranje, neučinkovitost kako predsjedništva Bosne i Hercegovine, kako koji član predsjedništva ide bez bilo kakvog dogovora oko vanjske politike. Uoči samita u Briselu, srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik poručio je da će povući suglasnost sa sporazuma o reformama koji je nedavno podupro na sastanku s drugim političarima i predsjednikom Europskog vijeća ako BiH ovog tjedna ne dobije status kandidata za članstvo u Uniji. A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje: treba li Bosna i Hercegovina kao i Ukrajina ubrzanom procedurom dobiti kandidatski status za ulazak u Europsku uniju? Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. Ministre, jel mi sad svjedočimo dvostrukim kriterijima? Ukrajina zbog ruske agresije može dobiti status kandidata. Moldavija zbog ove odmetnute pokrajine Pridnjestrovlje, isto i Rusi prijete na neki način, može. A BiH ne može. Je to pošteno? Pa ne trebamo se gledavati u tom stjecanju kandidatskog statusa. Dakle, ovdje je zapravo su geopolitički uvjeti. Kad pogledate Ukrajinu, koja je velika zemlja, 44 milijuna stanovnika, kada pogledate ovdje koja su tri razloga koja ona može ispuniti prema temeljem procjene Europske komisije, a to su politički, gospodarski i zapravo obveza provođenja one koji proizlaze iz članstva u Europskoj uniji, to je jaki komunitet, pravna stečevina. Dakle, Ukrajina je pokazala da ima, dakle, da je demokratska zemlja, da ima sve one kapacitete jedne institucionalno funkcionalne zemlje i osobito zbog ove ruske agresije, naravno, da je to jedino što može zapravo Europska unija u ovom trenutku napraviti kako bi ohrabrila zapravo Ukrajinu samo i kako bi poslala poruku Rusiji da je to sfera interesa Europske unije. Naravno, slična je situacija i sa Moldovom. S druge strane, Bosna i Hercegovina. Pitanje EU, dakle, stjecanja kandidata, ona je relativna stvar. Sjetite se, prije 6 godina upravo je Andrej Plenković, tada 2016. godine, je pomogao podnošenju aplikacije za članstvo u Europskoj uniji, tada je Dragan Čović bio predsjednik predsjedništva i to je bio doista povijesni trenutak. Što pokazuje i dokazuje činjenicu da su Hrvati Bosne i Hercegovine upravo, dakle, okrenuti prema budućnosti Bosne i Hercegovine. Naravno, ali ne bilo kakva Bosna i Hercegovina. Ne bilo Bosna i Hercegovina koja je institucionalno disfunkcionalna, koja nema reforme, koja nije napravila zapravo 6 godina nikakvih pomaka. I kada gledate, mislim, izdvojiti zapravo, dakle, dati EU status kandidata, naravno, i Hrvatska se zapravo tu najviše zalagala od samih početaka. Ja kao ministar vanjskih poslova, predsjednik vlade Andrej Plenković na Europskom vijeću, upravo smo bili ti predvodnici i govorili smo uvijek koliko je nužno stjecati taj kandidat, dobiti članstvo Europskoj uniji. Ali naravno, nužno je vidjeti određene pomake, a prije svega izbornu reformu, dakle, ustavne reforme, izborne reforme, kako može disfunkcionalna zemlja sa velikim demokratskim deficitom dobiti status, dakle, Europske unije, kandidatski status. Gospodine Prkačin, evo, pratite ovo izlaganje. Gledali ste i ovaj obračun predsjednika Milanovića i premijera Plenkovića. Kom ste vi skloni? Ja? Da. Predsjedniku Milanoviću. Zašto? Zato što je dogorilo do noktiju. Ja sam gospodinu ministru rekao jednom zgodom u prolazu da sam skoro zadovoljan njegovom politikom. Skoro? Da je ovo što oni rade sada, da je to činjeno prije 3 godine kapa dole. Međutim, dogorjelo je i sad treba ići u kost. Eto, iz tog razloga sam ja, dakle, za ovo što govori gospodin Milanović, jer Evropa, znamo kako Evropa funkcionira, znamo kakvo je stanje Hrvata u Bosni i Hercegovini i da je jedini razlog dolaska u emisiju činjenica da Bosna i Hercegovina
nije dobila kandidacijski status, ja vam ne bi došao u emisiju. Ja sam došao u emisiju progovoriti o onome, o kontinuitetu 20-godišnjeg političkog uništavanja, ne samo obespravljivanja, uništavanja Hrvata u Bosni i Hercegovini. Gaze nam ponos i to nam ponos gazi i gori od nas. Što treba učiniti? Što bi vi napravili? Prvo, što treba učiniti? Treba međunarodna zajednica točno znati što se u Bosni i Hercegovini događa. Gospodin ministar, niti premijer, niti bilo ko od hrvatskih političara nije objasnio da je nakon potpisa Dejtonskog, odnosno Pariškog sporazuma, 10-12 dana u Mostaru policajac Bosne i Hercegovine, ali pripadnik hrvatskog naroda, ubijen snajperskim hicom sa one bošnjačko-muslimanske strane. Da se to dogodilo u srednjoj Bosni, dva Hrvata povratnika policajca ubijeni snajperima. Da je silovana 90-godišnja starica. Dakle, sve to objasniti Evropi i reći to vam rade oni koji cvile kako su ugnjeteni, to vam rade oni koji pričaju priče kako su oni vjersko tolerantni, kako su oni nacionalno tolerantni i tako dalje. Dakle, onda im treba izvaditi statistiku iz sukoba, iz okršaja sva tri naroda na prostoru Bosne i Hercegovine, pa vidjeti da je od 2150 ubijenih hrvatskih civila, da su ih gotovo podjednako ubili ti zločesti Srbi. Zemlja se trese od srpskog zločinstva i od bošnjačko-muslimanskog dobročinstva. Hrvatskih civila gotovo jednako ubili jedni i drugi. To Evropa mora znati. Ma dobro, znate, čekajte, dajte, molim vas, mislim, ovo ja se naravno slažem koje su to situacije. Ali pazite, čujte, ne možete vi simplificirati nešto. Mislim, Milanović dođe, dakle, svaki dan ima jednu presicu i on bi, recimo, javnost obmanjuje na način kako se stvari mogu preko noći riješiti. Dakle, on apsolutno ne priznaje kompleksnost međunarodnih odnosa. Ova situacija koju je on trebao, recimo, gdje je trebao Milanović, pa ja znam šta sam radio 2010. godine, gospodine Prkačin, i koji je moj odnos bio i podršku Hrvatskog narodnog sabora. Dokle čovjek koji vi podržavate i koji danas obmanjuje javnost ovdje, koji dijeli hrvatsko političko tijelo, koji ruši hrvatsku vladu, razumijete, na jednom brodu koje mi zajednički plovimo, gdje bi trebao on biti na vrhu jarbola kao hrvatska zastava, on svojim uvredama danas upravo ruši tu vladu. On buši brod na kojem plovimo jedinstvo, znači zajedničko, kada su u pitanju nacionalne interese. Slušajte ga danas u pola sata što je govorio, dakle, samo je njegov narativ ide u smjeru omalovažavanja predsjednika vlade, hrvatske vlade, umjesto da se vlastito usavršava. Dakle, on ide u smjeru umanjivanja svih naših zasluga, umjesto da povećava svoje vrijednosti. Recite vi meni, generale Prkačin, što je on napravio? Jeste ga vi pitali što je napravio? Nije napravio ništa. Napravio je škandal sa Finskom i Švedskom, uvjetovajući dakle, izborni zakon u Bosni i Hercegovini. Što se dogodilo? Pokunio se, poslao je pokajničko pismo Stoltenbergu, primio je gore ovu finsku premijerku i kaže da je govorio 50 minuta, da je slušao da je ona govorila 50 minuta, plus 2 minute koje je ona čekala. Znači, on je vjerojatno imao 8 minuta, ja ne znam što je on govorio njoj. On je kazao da je u razgovoru sa finskim predsjednikom saznao da čovjek nema pojma o Bosni i Hercegovini. Što je radio ove 2,5 godine? Zašto nije nazvao finskog predsjednika? Objasnio mu što je Bosna i Hercegovina. Ne. On čak u svom tom nekom egoizmu priznaje da nije htio razgovarati prije 2 mjeseca kada ga predsjednik zvao da pita o čemu se radi oko NATO članstva itd. Pa on je rekao da je odbio s njim razgovarati, čovjek se razbolio itd. Prema tome, nemojmo vjerovati tu. Nama je drago da je predsjednik Milanović, da je skinuo mrenu s očiju. Ja imam gospodine Prkačin puno godina i znam što je radio on u ministarstvu i kakav je bio. I drago mi je da se on sada je našao na strani vladine politike. Ali vladine ovdje, sadržajne Prkačin. Politike. Gospodine ministre, to vam hoću nije reći. Emisija o Zoranu Milanoviću. Pa vi ste ja rekli da vi... Vrlo ovako, ja vrlo cijenim i predsjednika i premijera. Dobro. Ali i svoje poznavanje Bosne i Hercegovine i više bi oni mogli naučiti od mene nego ja od njih. Ja sam vama dao recepturu i objasnio kako s tom sarajevskom čaršijom treba obračunavati. To je meni puno važnije nego li ovo
Gospodine Prkačin, ali vi vjerujete stvarno da oni da se zalažu za istinu i pravdu i da žele vidjeti ko je žrtva ili u stvari provode neke svoje partikularne interese pojedine države? Mislite na dužnostnike Europske unije? Mislim konkretno na... Da, mislim da. Na... Znate zbog čega govorim ovo što govorim? Zašto? Kad to u javnost ode, nisu oni imuni na glas javnosti. Kad se u javnosti sazna, pa cijeli svijet se trese od bošnjačke žrtve. Ritualnije su ubijali, da su imali oružje, bili bi jednaki zločinci kao i Srbi. Evo o tome se radi. To, kad to u javnost dođe, a kad to izađe iz usta ministra, predsjednika i premijera, onda to sasvim drukčije izgleda, onda ta Evropa. Kad pa Evropska... je ta njihova lobistička organizacija? Evo, Adis Ahmetović je izvjestitelj SPD-a, dakle vladajuće njemačke stranke za Bundestagu za Bosnu i Hercegovinu. Sad rade ovu neku rezoluciju o tome gdje, dakle, optužuju i Dodika i Čovića, ali on se protivi tome da i Bakir Izetbegović uđe u tu kombinaciju. Kako su te lobističke ovoga struje njihove, a kakve su naše? Pa to je tragedija. To je tragedija da hrvatsku državu porazi jedna poludržava, da hrvatski narod porazi jedan polunarod. Ja ne želim vrijeđati... Možete tako, čekajte malo, ovo je šovinizam što ste rekli. Ovo je šovinizam. Ovo je ja... Dozvolit ćete vi meni da ja vam objasnim zbog čega rekao tako to što sam rekao. Da mi prvo, zato volite jedan od Bošnjaka, da mi kaže razliku između Bosanaca i Bošnjaka. Je li i jedan i drugi pojam nastao iz Bosne? Kako vam može biti jedan musliman u Makedoniji Bošnjak? Dopustite ljudima da imaju svoj nacionalni identitet. Ja im to dozvoljam. Preskočite tu temu, idemo se vratiti na ovu konkretnu temu. No. Dakle, što se može učiniti da Hrvatska lobistički ojača u tom smislu? Kako vi to vidite? Onako kako sam rekao ministru. Dakle, Hrvati, jedini narod kome odgovara istina i kome odgovaraju međunarodna pravila, to su Hrvati. Jedini narod kome odgovara Bosna, kakva jest, po Dejtonu, to su Hrvati. Ona Srbima ne odgovara, ona Bošnjacima još manje odgovara. Znači, naš najveći saveznik je istina. Dakle, objasniti... Pardon, Troskot, uzeli smo tebi previše. Ne. Gospodin Troskot, vi ste htjeli reagirati? Htio sam reagirati. Htio bih samo vratiti u jedan europski kontekst. Dakle, i onda se spustiti na ovu situaciju koju ste pitali. Dakle, pod broj 1 sad više nije jasno što je to zapravo Europska unija i općenito koji su to kriteriji proširivanja. Dakle, mi jesmo nastali, odnosno Europska unija, u jednoj zajednici ugljika i čelika koja je prerasla u Europsku zajednicu i sada u Europsku uniju. I postojali su određeni kriteriji koji smo mi krvavo platili kada smo ulazili u Europsku uniju, koji sada više nikome nisu jasni. Ono što sada je objašnjenje za samu Ukrajinu i Moldovu jest da je to nekakva ratna ugroženost što postoji, ali da li je to stvarno sad ulazak za Europsku uniju, postavlja se pitanje da li mi postajemo sada kao neki drugi NATO pakt unutar Europske unije, s obzirom da ono sve što smo gradili zadnjih 70 godina, dakle sve pada sada u vodu. Drugo, kada već spominjemo ovoga, odnosno vidjeli smo u samom uvodu nizozemskog premijera, ova gospoda legalisti koji ovdje sjede i tamo odlaze sa tim svim birokratima na sastanak, dakle, moraju objasniti na koji način će onda objasniti nizozemskom narodu koji je 2016. godine imao je referendum i rekao je da nije za proširivanje Europske unije prema Ukrajini s obzirom na sve rizike koje tu postoje. E sad, imate gospodina Plenkovića koji je postavio abnormalan uvjet koji zapravo pokazuje iz njegovog lika, dijela i riječi da on uopće nije za ulazak Bosne i Hercegovine u Europsku uniju, gdje je bliži tom stavu sam predsjednik Slovenije Pahor koji je rekao da je on za ulazak... Čekajte, vi ste onda protiv ove izmjene izbornog zakona, ne razumijem? Mi smo da se izborni zakon definitivno promijeni i sad ću vam to reći. A to je uvjet, zar ne? Dakle, to je uvjet samo što... Kako je onda to abnormalno? Zato što ga niti se promijenio do sada u zadnjih 20 godina, niti će se promijeniti. Jako je dobra slika da... Čekaj, mi smo da se izmijeni, ali se nije promijenio. To je kao da se mirnom reintegracijom Krim vrati u Ukrajini. To je ista situacija koja se postavlja kao uvjet. Ali ovo što je dubinska suština, što general govori površina svega vam je, zapravo može se objasniti kroz nogometnu strategiju. Dakle, imate Diva, odnosno veliki Dream Team koji igra protiv Hrvata u Bosni i Hercegovini, kojem igra sa 4 špice. Dvije špice su vam Komšić i Bakir Izetbegović koji rade politički halal nad hrvatskim narodom, a dva napadača krimla su vam, evo, gospodin Grlić Radman i Plenković, koje su kod dva derviša koja plešu na muziku od gospodina Bakira Izetbegovića i nastavak su poznatog romana Meše Selimovića gdje imamo dva derviša i smrt. Jer dok njih dvojica tako plešu i ne rade apsolutno ništa, dakle, događa se politički halal nad hrvatskim narodom.
U veznom redu imate diskriminatornu, maloumnu, dakle i zločinačku njemačku vanjsku politiku koja očito da nije naučila ovo što govori general Prkačin lekcije iz povijesti, gdje je postajao Benjamin Kalaj prije 130 godina koji je gurao tu ideju građanske Bosne i Hercegovine koja nažalost tada još nije prošla jer nema uvjete da to prođe. Nakon toga su se dogodili Prvi svjetski rat koji je dodatno ojačao nacionalnosti, Drugi svjetski rat koji je dodatno ojačao nacionalnosti, Domovinski rat koji je zapravo se slio u Dejtonski sporazum koji je kao takav krhak i dolazi do njegovog potkopavanja. Imate Čovića koji na tim svim političkim transferima zarađuje novac i imate klupu nogometnih igrača kojom se sastoji od predstavnika Hrvata iz Bosne i Hercegovine koji su kao sfinge i mumije u Hrvatskom saboru i ne govore apsolutno ništa dok ovi provode politički halal. Vratar reprezentacije. Jesam, bio sam i imam, imate još, imate, imam tu nogometnu metaforu, imate produljenu klupu takozvanih Plenkovićevih pahuljica, dakle Burić, Perčinović Burić, imate Šujicu i sada Tena koja odlazi sada u Europsku uniju. Naš narod iz Bosne i Hercegovine plaća danak kako bi se pripremio dolazak Andreja Plenkovića i njegovih privatnih interesa u Brisel. To je cijela priča koja stoji iza ovoga, sve ostalo. Reakcija ministra Radmana, onda idemo i do Splita. Troskot, ja vas poštujem kao zastupnika i intelektualca, ali niste apsolutno pogodili i pokušavate nekakva vaše iskustva iz nogometa aplicirati na politička. To vam je činjenica. Čitate staru literaturu, evo predsjednik vaš čita Harry Pottera i govori, ne znam, ja vam ne veze sa Happy Hour i što ja znam, nekakva cuga i tako dalje. Čekaj, on je vaš predsjednik, on je predsjednik Republike Hrvatske. Pa vidim, ali oni su na strani zapravo tog jednog narativa. Ali stvarno, mislim, ja sam toliko razočaran zapravo vašim neznanjem i zapravo, iskreno vam to kažem, niti znate što ja čini, što Plenković čini. Mislim, nisam ni dužan vama se ispovijedati ovdje svaki sat što mi radimo i tako, ali govoriti da mi plešemo i tako dalje, pa oprostite, sramotno je to i ja ne mogu doista ne iskazati razočarenje. Jer ja sam mislio da imate vi elokvenciju političku kakvu treba, ali ovdje raditi komediju, razumijete, od svega toga, kako vam nije neugodno? Kako vam nije neugodno da vi ne poznate rad ovih 6 godina? Pa vi ste mlad čovjek, ali kao mlad čovjek ste dužni kao intelektualati imati intelektualno sjećanje. Recite meni što je bilo prije 25 godina. Ne znate. Što je bilo 2001. godine? Ne znate. Što je bilo 2010. godine? Ne znate. U ovih 6 godina, ja vam to govorim svojim životom, radom i djelom, jer ja sam čovjek koji je rođen u Bosni i Hercegovini. Milanović se gubi u tom jer misli da zna, pa govori danas Bosanci i Hercegovci, pa to nikad nitko neće reći tko je rođen u Bosni i Hercegovini na način na koji je on to rekao. Oprosite, ne pozna. I ne znate vi, ne znate što smo učinili i što se još može učiniti. Danas je, ali danas je upravo, zahvaljujući Andreju Plenkoviću, će ući u zaključke vijeća da, znači Slovenci i Austrijanci su reterirali da će ući do kraja godine kada Europska komisija da izvješće o napretku ispunjavanju ovih 14 kriterija, odnosno 13 podkriterija unutar 4 skupine, onda naravno gdje su izborni zakon koji je krucijalan, onda naravno će Bosna i Hercegovina dobiti status kandidata. Jedna rečenica, idemo do Splita. Vrlo, vrlo kratko, na temelju vašeg rada doći će do 4. preglasavanja hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i Hrvati vam se dole žele zahvaliti što ste sudjelovali u političkom i sudjelujete u političkom halalu naroda. U tome se ne bojite i nemojte se služiti takvim riječima. Gospodine Bauk, kad budete u mom i tako, ja ću vas rado povučiti u ministarstvu vanjskih, ne možete dobiti ne trećeg tajnika, nego ni atašea, jer ne razumijete se ni tu diplomaciju, ne razumijete se ni u političko pregovaranje i ne prepoznajete pravi trenutak. Vi živite izvan svijeta, izvan vremena. Gospodine Grlić Radman, tu stajemo, idemo do Splita. Gospodine Bauk, slušamo vas. Vaš komentar ove cijele situacije. Ja ću vam, gospodine Togonal, sad kad me isključite, uključit ću mobitel i poslat ću vam na WhatsApp program Vlade Republike Hrvatske da ga date ministru da ga pročita. Dakle, tamo je u tom programu Vlade Republike Hrvatske, čiji je ministar član, postoje dvije rečenice. Jedna je da će Republika Hrvatska koristiti svoje članstvo u NATO u Europskoj uniji za jačanje vlastite sigurnosti, a druga je da je težište
politike hrvatske vlade, između ostalog i položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini. I u tom smislu je u stvari politika hrvatske vlade na onome tragu kao sukreatora hrvatske vanjske politike, kao i predsjednika Republike Hrvatske. Prema tome ciljevi su im, po mom shvaćanju, barem onoga što su napisali, isti, ali prioriteti, nažalost, nisu. Ja sam u prvom ministrovom izlaganju u stvari shvatio da ministar podržava, a i onda i vlada i premijer podržavaju odluku europskog, dakle, današnjeg sastanka da se Bosni i Hercegovini ne da status kandidata za članstvo u Europskoj uniji, a da se Ukrajini i Moldaviji da. Ok, ako u Europskoj uniji može biti pola Cipra, onda može biti 4/5 Moldavije i određeni broj dio teritorija Ukrajine, i tu ne vidim neki problem, ali mislim da se apsolutno radi o dvostrukim kriterijima i jednoj nepravdi. Dakle, ne Makedoniji za otvaranje pregovora, ne Albaniji za otvaranje pregovora, ne Kosovu za liberalizaciju viznog režima i ne Bosni i Hercegovini za status kandidata. Prema tome, što se tiče onoga što se zove Zapadni Balkan, zaslužili su naziv Nevropa, a ne Evropa. Nažalost, to je trenutno tako. Ja bih volio čuti u stvari od ministra jasnu poruku, je li hrvatska vlada podržava da se Bosni i Hercegovini da status kandidata za članstvo u EU sada ili ne. To je ono što je bila tema. Dakle, podržavaju li inicijativu predsjednika Pahora, predsjednika Austrije i još nekih zemalja koji su se pridružili. I u stvari volio bih čuti od gospodina Brkića. Evo, žao mi je što se u stvari mi za njega trebali prvog uključiti, da vam ne moraju Hrvati u BiH biti zadnja rupa nasvirali u ovoj emisiji, kao što vladi Republike Hrvatske, barem tako ispada. Pri čemu, ako sam dobro informiran, gospodin Brkić je ujedno i zamjenik ministrice vanjskih poslova, ali vjerojatno ovdje nije u tom svojstvu, jer ne znam koju bi politiku zastupao ministrice vanjskih. Ajmo čuti koju politiku zastupa gospodine Bauk. Ajmo čuti. Idemo do Mostara. Predstavnik Hrvatskog narodnog sabora. Sad ćemo malo stati da čujemo gospodina Brkića. Evo, gospodine Brkiću, nikako niste zadnja rupa nasvirali, ali svejedno, htio sam da čujete dio ove rasprave, da i vi možete malo prokomentirati. Pa kakav je vaš komentar? Evo, krenemo od toga, treba li Bosna i Hercegovina kao i Ukrajina ubrzanom procedurom dobiti kandidatski status za ulazak u EU? U prvom redu, dobro večer vama i našim gledateljima. Ma gdje bili, i tema današnje emisije je upravo, dakle, problem cijelog procesa pristupanja onih zemalja kandidata ili potencijalnih kandidata Europskoj uniji. Ovaj tjedan cijeli je tjedan gdje se na jednom raskrižju Europska unija nalazila u svom geopolitičkom pozicioniranju kako prema istočnom susjedstvu, Ukrajini, Gruziji, Moldovi, ali isto tako i prema svome unutrašnjem dvorištu, kako se kod nas kaže, avliji, što je jugoistok Europe, a to je sve zemlje sa ove regije. Očito se vidi da zbog tog geopolitičkog pozicioniranja Europske unije spram u prvom redu Ukrajine, pa evo i Moldove, a u manjem dijelu i Gruzije, i ta svjetla, odnosno proces proširenja, ponovno je došao u fokus liderima Europske unije. Nekima je to stalna tema, kao što je to i dnevno-politička tema u Republici Hrvatskoj i u nekim susjednim nama zemljama, mada ima zemalja Europske unije gdje na temu proširenja ne možete naći sugovornika, ne možete razgovarati argumentirano, jer jednostavno tema proširenja za pojedine zemlje, a u nekim priopćenjima ste vidjeli danas, vrlo su jasno pobrojane koje imaju problem sa proširenjem Europske unije, odnosno ispunjenjem onog uvjeta 2003. godine koji je dat u Solunu kada je data europska perspektiva. Žalostan zbog činjenice što ne zbog naših zasluga ili nezasluga ne razgovara se samo o jugoistoku Europe, nego kao jedan kolateral cijelog odnosa Europske unije i Ukrajine, no s druge strane vrlo svjestan i pragmatičan da takve situacije nije bilo u jugoistoku Europe, unutar Europske unije. Opet kažem, mali broj zemalja među kojima prednjači Republika Hrvatska, ja naravno iz svog strateškog interesa i navezanosti na cijeli
regiona, pogotovo na Bosnu i Hercegovinu, malo zemalja se time bavi. Ono što se tiče i s nas, s naše strane od Bosne i Hercegovine, mi se naravno i podržavamo i pridružujemo evropskoj perspektivi i Ukrajine i Gruzije i Moldove, ali tražimo svoje mjesto pod suncem. I u svem ovome vidimo da dok je vijeće danas raspravljalo, po prvi puta su vrlo jasni postali kriteriji za dobivanje kandidatskog statusa Bosne i Hercegovine nakon jednog dužeg puta koji je malo prije napomenut, a koji su predvodili upravo politički predstavnici Bosne, Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Gospodine Brkiću, kratko ću vas prekinuti. Kad je predat zahtjev, a onda isto tako kad je nastavak bio cijeli procedura nakon podnošenja zahtjeva. Inzistiranje na dosljednoj provedbi evropskih presuda Evropskog suda za ljudska prava i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, da se promijeni limitirano Ustav Bosne i Hercegovine i izborni zakon, sada upravo govori da je to bila evropska vrijednost koju smo inzistirali cijelo vrijeme i to je jedini preduvjet da Hrvati u Bosni i Hercegovini na predstojićim izborima ostanu i opstanu kao politički narod. Recite mi, čija taktika je ovdje djelotvornija? Premijera Plenkovića ili predsjednika Milanovića? Vi sad nastupate ne kao zamjenik ministrice vanjskih poslova, nego kao Hrvat iz Bosne i Hercegovine. Slušam vas. Hrvatima u Bosni i Hercegovini, a vjerujem i Republici Hrvatskoj, podjednako je stalo da sve institucije Bosne i Hercegovine u Republike Hrvatske sukladno svom ustavnim nadležnostima vode računa o Hrvatima ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u Srbiji i u Crnoj Gori, tamo gdje god Hrvati žive. Stoga različite su odgovornosti, različite su ove ustavne nadležnosti. Ja osobno sam vrlo blisko kroz ovaj proces pristupanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji svjedočio da je premijer Plenković, kada je bio zastupnik u Evropskom parlamentu, njegovim osobnim i direktnim zalaganjem uspjeli smo tijekom nizozemskog predsjedanja predati zahtjev za članstvo, a Nizozemska je jedna od država koja ne gleda blagonaklono na proces proširenja, tako da opet kažem, vjerujem da sve institucije Republike Hrvatske imaju podjednaku odgovornost spram Hrvata u Bosni i Hercegovini i razumiju u kakvoj situaciji se danas politički nalaze Hrvati u Bosni i Hercegovini, gdje smo tri puta preglasani od strane većinskog naroda za člana predsjedništva, a evo i čuli ste isto tako jednu tezu da Hrvatski narodni sabor, koji objedinjuje sve stranke sa hrvatskim predznakom u Bosni i Hercegovini, sa 10% hoće da ima trećinu u institucijama Bosne i Hercegovine, a upravo ta jednakost se ogleda u paritetu, jer brojnost jednog konstitutivnog naroda uopće ne znači nekako koga ima više ili manje, nego je paritet i jednakost to što jamči jednakopravnost. Hvala vam lijepo za sada. Evo, dali ste mi dobar šlagor za nastavak rasprave. Dakle, čuli smo Bakira Izetbegovića, kako je rekao, ponovimo to još jednom, jedan narod koji ima 10% želi utjecati na taj način. To je smisao Dejtonskog sporazuma, triju ravnopravnih konstitutivnih naroda. Očito da Hrvate planiraju onda svest na nacionalnu manjinu. Kako tom stati na kraju, gospodine Prkačin? Pa treba li napraviti, oživjeti neki oblik teritorijalne organizacije Hrvata u BiH? Pa o tome sam htio govoriti. Najviše smisla ima govoriti o tome stati na loptu, smiriti tenzije. Dakle, nakon onako krvavog rata, gdje ubio, gdje koga stigao, i rat je zaustavljen na način da se osigura samobitnost sva tri naroda. Nas, bašarčijski foliranti, nakon 5, 10 ili 15 godina uništavaju pričom o građanskoj Bosni i Hercegovini. Ja želim jednoga dana, ali ko se usudi sada, nakon takvog klanja, gdje ubio, gdje koga stigao, pričati priče o građanskoj Bosni i Hercegovini. Ali tada ministar ili premijer ili predsjednik kaže, ali gospodo, Bosna i Hercegovina je drugčija država. Jel vi znadete da je pred prve izbore bila anketa u Bosni i Hercegovini za koga će glasati? I Jarani će samo glasati za, neće glasati za nacionalne i nacionalističke stranke, nego za naše. Kad dođoše izbori, nacionalističke stranke potukoše Dodikove i SDP-ove do nogu. To je država foliranja. Isto tako popis stanovništva.
Ma mi smo građani, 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 kad ono se 1% odredi za građane, sve ostalo Bošnjaci, Hrvati i Srbi, pa to treba tim dunđerima iz Europe objasniti. To im treba ponavljati. Nakon ove silne priče, ali prije ovog Adisa, kako se zove Adisa Ahmetovića, imali smo mi nekog Hrvata, kojim je najvažnije bilo, kako se zove, taj Juratović. Juratović. To je vrlo važno bilo da on zauzme pozu. I kad on ovako malo okrene vilicu, on je jako pametan. Taj gluposti pričao, tek sad je počeo misliti kad mu se pojavila ozbiljna konkurencija. Ovo je dakle prijedlog i savjet, ministre. A reći ja riječ dvije, pazite, ja moram dakle zastati na onim Bosancima i Bošnjacima. Neka mi se odgovori na pitanje koja je razlika između Bosanca i Bošnjaka. I zašto poturčeni Makedonac, poturčeni Srbin, poturčeni Crnogorac postaje Bošnjak? Pa šta se krije iza toga? Onaj ko si to pitanje ne postavi, ne razumije politiku. Htjeli ste reagirati, ministar, slušam vas. A molim? Htjeli ste reagirati? A da, jesam, naime, zapravo idemo via fakte. Mislim, naravno, tu je puno emocija kojih i ne možemo doći zapravo do izražaja sve ono što je učinjeno, ono što se čini i što će se činiti, naravno. Jer svaka mudra politika, konstruktivna politika koja zna što je cilj, naravno, ona ima svoje isto tako metode dostizanja i postizanja cilja. Ono što je važno istaknuti zapravo da je u Europskoj uniji u ožujku mjesecu, isto zahvaljujući Andreju Plenkoviću, tada su 23. ožujka doneseni zaključci. Među tim zaključima, naravno, tu je konstitutivnost, jednakopravnost i tako dalje, zainteresiranost Europe da ode i posjeti Bosnu i Hercegovinu. Po prvi put je Charles Michel bio u Sarajevu, tada je Milanović negirao ili vrijeđao ga. Bila je von der Leyen, nju je isto tako izvrijeđao. Dakle, svatko onaj tko je otišao na našu inicijativu da se postigne, da se vidi, da se osvjedoči zapravo ta situacija, bila je od predsjednika Milanovića odmah u startu je bila negirana i bila je omalovažena. Isto tako, 12. lipnja, ovo što se recimo pozivaju sada taj politički sporazum, gdje su bile bošnjačke, srpske i hrvatska strana gore, upravo zahvaljujući intervenciji predsjednika vlade Plenkovića, unutra su uvršene osnovni elementi koji danas sadrže i na koje se pozivaju zaključci. Ako ste slušali jučer predsjednika vlade u Europskom parlamentu, dakle, tko je slušao, taj zna. Apsolutno, jednako uz Ukrajinu, uz Moldovu, Bosna i Hercegovina, stjecanje kandidatskog članstva, pa to je od samih početaka zapravo naš narativ. Ali naravno, isto tako važnost je reformi. Jer ne može Bosna i Hercegovina ući u Europskoj uniji, zemlja koja je rastrgana raznim oblicima dezintegracija, srpskim separatizmom, bošnjačkim hiperunitarizmom, a Hrvati su stješćeni zapravo između te dvije vrlo opasne političke tendencije. Idemo kratko i do Splita. Gospodine Bauk, kako Hrvatima osigurati ravnopravnost u Bosni i Hercegovini? Kako vi u SDP-u gledate na to? Ja ću još jednom ponoviti jer sve mislim da nisam dobro čuo. Dakle, ministar Grlić Radman opravdava odluku Europskog vijeća da se ne dodijeli status kandidata Bosni i Hercegovini separatizmom, unitarizmom i ne ali znam ne, šta ja to još nisam rekao, obrazložio, čekaj, to bi pa moglo biti bila razlozi... Samo tren, ministar, samo tren. Završite misao, gospodine Bauk. Ali da, to bi mogli biti razlozi za Ukrajinu i za Moldaviju. Mislim, oni imaju malo veći problem nego Bosna i Hercegovina što se tiče separatizma. Dakle, vi ste ministre, sad ste, pretpostavljam da ste pokušali reći da u stvari vi podržavate, ali vi ste u dva nastupa opravdavali odluku Europskog vijeća da ne dodijeli status kandidata Bosni i Hercegovini, a po meni je jedino pitanje zašto vlada Republike Hrvatske nije iskoristila mehanizme koje ima, pa ako Bugarska može nešto uvjetovati Albaniji i Makedoniji, ako Turska može uvjetovati Švedskoj i Finskoj, valjda i Hrvatska može, ili ako postoji razlozi zašto to ne napravi, da se barem jasno kažu. Ako se ne mogu jasno reći na televiziji, mogu se reći na zatvorenim sastancima bilo parlamentarnih odbora ili bilo kojih drugih tijela koji se na taj način sastaju. Dakle, mi dalje ne znamo koji su prioriteti vanjske politike vlade Republike Hrvatske. I zbog toga dolazi do ovih povišenih tonova predsjednika Republike sa vladom Republike Hrvatske. Dakle, što se tiče prava ravnopravnosti sva tri naroda u Bosni i Hercegovini,
Ja mislim da je u stvari rješenje za Hrvate na ovim sljedećim izborima, barem za člana predsjedništva, da odrede i da izaberu bošnjačkog člana predsjedništva, jer 100.000 glasova Hrvata će donijeti prevagu među bošnjačkim kandidatima. Nakon toga budite uvjereni da će sami SDA i druge bošnjačke stranke tražiti da se promijeni takav izborni zakon. Zanimljiva taktika. Što kažete? Dakle, ne, vi u stvari zagovarate... Zagovarate pravo veta ovdje, nisam dobro shvatio. Jel vi onda podržavate i ne znam, kad smo već kod tog prava veta, recimo u NATO savezu, blokadu ulaska Finske i Švedske u NATO dok se ne izmeni izborni zakon u BiH. Je li to podržavate? O tome bi se trebali izjasniti sukreatori vanjske politike. Dakle, predsjednik je to najavio kao mogućnost. Ma vi u stranci, evo vi osobno, gospodine Bauer, mislite li da je to zdravo za hrvatsku vanjsku politiku? Mi ne sudjelujemo u institucijama koje odlučuju o vetu. Mi ćemo u Hrvatskom saboru, kada ta tema točka dođe na dnevni red, glasati onako kako ćete vidjeti i onda će vam sve biti jasno. Prema tome, to uopće nije pitanje za nas. Pitanje je za one koji su dobili povjerenje građana da vode ovu zemlju, a to su u okviru vanjske politike Vlada Republike Hrvatske i predsjednik Republike Hrvatske. Predsjednik Republike Hrvatske izabran je kao kandidat SDP-a i kao takav ima našu podršku za poteze, a kada budemo se imali potrebu od njega ograditi, to će onda napraviti ona tijela stranke koja su za to zadužena. Prema tome, to u ovom trenutku nije tema. Danas je bila prilika da se našoj susjednoj zemlji i drugim zemljama koje su nam važni da neka evropska perspektiva. Tu priliku Hrvatska nije iskoristila i voljeli bi samo znati zašto. Možda su razlozi najopravdaniji, možda o njima ministar ne može javno govoriti, ali mislim da je vrijeme da to Hrvatska javnost sazna. To je to. To je sve što treba znati trenutno o našoj vanjskoj politici i sada jel se to može reći privatizirano ili ne, to je sad stvar izričaja, ja neću koristiti. Hvala vam lijepa, gospodin Troskot, on ima na komentare gledatelja. Slušam vas. Da se želi pomoć Hrvatima u Bosni i Hercegovini, to bi moglo biti moguće i da međunarodna zajednica želi to napraviti. Dakle, visoki predstavnik bi mogao promijeniti amandmane ko što je mijenjano bilo, koji se ponaša kao monarh u Bosni i Hercegovini, koji je iznad Ustava, odnosno Daytona, izvan odluka koje je donio Ustavni sud. Dakle, isto tako može donijeti odluku sada već, u ovom trenutku, izmijeniti taj amandman da ide promjena izbornog zakona, gdje više ne bi Bošnjaci u Kalesi birali Komšića, nego bi mogli Hrvati konačno birati svoje predstavnike. Događalo se primjeri u Europskoj uniji kada su, to i ministar Radman izgovarao, recimo Turska očito ima svoje neke interese kada blokira, jel? Očito da Hrvatska nema. Pa Cipar je imao svoje interese kad je blokirao Bjelorusiju. Dakle, postoje određeni primjeri u Europskoj uniji kada postoje nacionalni interesi, a nama je sigurno nacionalni strateški interes Hrvati u Bosni i Hercegovini, onda se blokira. Ima i Pahor svoje interese. On želi Bosnu i Hercegovinu u Europskoj uniji. Znate zašto? Zato što se ljudi iz Bosne i Hercegovine, dakle, sele u Sloveniju i to je demografski veliki problem same Bosne i Hercegovine. Dakle, da se želi ići u promjenu i pomoć našim Hrvatima, to bi se napravilo. S bošnjačke strane imate odugovlačenje cijelog procesa kako bi se ponovno ušle po starim pravilima u cijelu igru, a s hrvatske strane imate hvalospjeve i psalme o njihovom neradu i nečinjenju ničega. Samo smo kraju, idemo pogledati komentare naših gledatelja na Facebook stranici HRT Otvoreno. Postavili smo pitanje, treba li Bosna i Hercegovina kao i Ukrajina ubrzanom procedurom dobiti kandidatski status za ulazak u Europsku uniju? Kaže Marija Les, po logici stvari bi svakako trebala, ali BiH političari već godinama bestidno jedni drugima podmeću noge i zamke. Svakodnevno i prema potrebi mijenjaju stavove, jedno dogovore, drugo naprave, tako da im EU više ne vjeruje. Nevena Sindik, zašto tako kao što je za Ukrajinu danas u prvoj polovici 90-ih nije bilo za zemlje bivše Jugoslavije zahvaćene ratom? I Slovenija, i Hrvatska, i Bosna i Hercegovina su već tada trebale dobiti status kandidata za ulazak u Uniju, no nije bilo europske političke volje. Ukrajina ne bi smjela biti ispred Bosne i Hercegovine, koja kandidatski status čeka godinama i u kojoj već 27 godina vlada mir. Hrvatska će još dugo vremena biti posljednja država koja je ušla u Uniju jer je prijem svake nove članice teži od one prethodne. Milan Luketić, ne treba. Nažalost, ovakva kakva je danas, Bosna i Hercegovina desetljećima ne bi ispunila ni polovicu uvjeta za pristupanje Uniji i nije joj mjesto u zajednici u kojoj su sve zemlje, po svojoj uređenosti, svjetlosnim godinama ispred nje. Valent Murlin, da bi postala dijelom civiliziranog udruženja poput Europske unije, Bosna i Hercegovina prije svega mora riješiti problem sustavnog ugnjetavanja vlastitih građana, Hrvata. Prvo se gradi temelj, a tek onda krovište.
Krešimir Plećaš, najmanje što bi trebala je zdobiti status kandidatkinje. Zašto to nije izlobirano? To treba pitati premijera i ministra vanjskih poslova. A izgovaranje na promjenu izbornog zakona ne prolazi jer bilo je puno vremena za nešto konkretno napraviti prije tog pitanja. Maks Kosjek, BiH kao i ostale države Zapadnog Balkana treba ući u Europsku uniju. Prije toga Hrvatima treba osigurati učinkovite mjere zaštite vitalnih interesa jer su suočeni sa srpskom, secesionističkom i bošnjačkom unitarističkom politikom. I još jedan komentar, kaže Ivana Ašprijan, naravno da treba, no tako biti neće. Stanje je, kako ga opisaše Matoš, u šarmantnoj pozi moderni poganac, najmio ga stranac, da nam metne lanac. Gospodine Prkačin, se slažete s Matošem? S Matošem se slažem, ali jedna rečenica. Srpski separatizam i bošnjački unitarizam, kad se danas stavi u istu ravninu, to je politički amaterizam. Jer nama, i tu se ja slažem sa Milanovićem, jer je Milanović prepoznao odakle zlo dolazi. Dolazi od Sarajevske čaršije. A što je još vrlo bitno, dakle, kad se vidi da narod međusobno ne može živjeti, onda oni pričaju priče o povijesnoj Bosni i Hercegovini. To bih želio jedno ono, kako se zove taj Kurče Hajić, akademik ili neko od njihovih, pa da mi malo raspravimo o povijesnoj Bosni i Hercegovini i o njihovim povijesnim lažima. Dobro, od Prima Vukčića Hrvatinića ili još dalje u povijest? Dalje, od Bana Borića. Dobro. Ovdje je sada jasno da su privatni interesi gospodina Plenkovića i njemu u blizini nadvladali nacionalne interese Republike Hrvatske. Nažalost je Bakir Izetbegović izigrao i premijera Plenkovića i Grlića Radmana i sve koje igraju dakle, za bošnjačke interese. I dok će on tako svirat, dakle, oni će kod derviši plesat, a nažalost se halal vrši nad našim narodom dole. Baš je završno mislim. Mogu jedno žalosno ustanoviti da je to jedno obično mišljenje jednog gospodina Troskota koji zapravo konfabulira, koji ništa ne razumije niti u procesima događanja, naravno prepoznati nešto, ali govoriti mudro, kao da predsjednik Milanović s tim izjavama nije porušio zapravo sve mostove, on se posvadio zapravo za cijelu međunarodnom zajednicom. Znači, lako je nešto kazati i onda zapravo otići u nekakvu hladovinu mira bez nikakvih obveza. Gospodine Troskot, morate znati da u složenosti dakle, međunarodnih politika gdje je jako puno aktera, da neke stvari nije samo tako lako preko noći ostvariti. Vi morate uložiti jako puno truda diplomatskog, političkog, pravnog, iskustvenog. Ali to što ste rekli za predsjednika Plenkovića, pa to je žalosno, čujte. Tu moramo stati, ministre. Kolega Troskot, vi njemu niste ni do koljena, a kamoli da ste mu do gležnja. Mislim, način na koji ste govorili... Vaše retorike se vrši halal nad hrvatskim narodom. Ovu raspravu ćemo nastaviti u predvorju studija. Hvala vam lijepa na gostovanju u Otvorenom. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Hrvatsku televiziju. Uskoro će treći dnevnik. Laka vam noć.